igrač sa zlatnom medaljom sa svjetskog prvenstva te bivši igrač partizana samo su neki od igrača koje smo doveli u svom prvom prijelaznom roku u južnoj koreji Pozdrav pa svima i dobrodošli u Južnu Koreju, dobrodošli u Jambuk Hyundai Motors klub kojeg smo preuzeli u prošlom videu, e, krećemo sa avanturom u Južnoj Koreji, doduše i dalje jesam izbornik Novog Zelanda, no primarni cilj, to jest primarni posao i većinu ovog, ove sezone ću provesti u Južnoj Koreji vodeći Jambuk Hyundai Motors. Ono što je obilježilo dio između dva videa, nekakvih mjesec dana, možda malo više, su naravno transferi i prelazni rok gdje sam odlučio se pojačati za novu sezonu u Južnoj Koreji e, šesta pozicija je bila pozicija Jambuk Hyundai Motor u prošloj sezoni, zbog toga je prošli trener dobio otkaz i na meni je da barem minimalni cilj mi je postavljen da uvedem ovaj klub ove sezone u top 3 a tko zna, možda i nešto više jer barem mediji od mene očekuje više ovaj media prediction je drugo mjesto Jambuka za ovu sezonu doduše to je bilo prije transfera moguće da bi oni nešto i mijenjali nakon što su vidjeli transfere no drugo mjesto ostaje kao ajmo reći očekivanje medija za našu sezonu no prije nego što sam krenuo sa transferima i dovođenjem igrača prvo se trebalo riješiti nekih, nekog viška nekih igrača koji se kvalitetom načinom igre pa i financijama nisu uklapali ono što sam ja želio tako da sam se riješio čak čini mi se četiri stranca mislim da ukupno šest stranaca smije biti registrirano tako da sam većinu njih prodao i oslobodio mjesto za nove strance Ovdje se sad u pozadini vrte screenshotovi tih igrača koji su otišli iz kluba. Ono što treba izdvojiti je brazilac Romarinho koji je otišao u Bahiju. Radi se o lijevokrilnom krilnom igraču koji je možda bio ne najbolji, ali mislim drugi najbolji stranac u klubu, no nije to bila kvaliteta koja se meni ovaj sviđala i želio sam bolje strane igrače. Želite da ti strani igrači budu bolji od ovih domaćih, da stranci vode igru, da domaći popunjavaju, a ako imate još nekog kvalitetnog, vrlo kvalitetnog domaćeg igrača, to je samo plus što se toga tiče. Što se tiče pravila u Južnoj Koreji, smijete u 11 igrača na terenu, smije biti 4 najviše stranca, od toga barem jedan od tih stranaca mora biti igrač iz Azije koji naravno nije domaći igrač, tako da želite da ti e, strani igrači vode igru, e, tako da ovaj sam se tih, opet kažem, stranih igrača koje, za koje sam mislio da ne mogu voditi igru u Jumbuku, njih se riješio da bih oslobodio mjesto za nove igrače koji će po meni, e, nadam se, to moći. Oni bitni igrači su se sada izredali u pozadini koje sam prodao, nije to ništa previše bilo, ali eto samo da pokažem koji su to igrači, jednog sam igrača i otpustio nije bilo zainteresiranih klubova za njega imao je veliku plaću u zadnjoj godini ugovora i jednostavno sam ga otpustio da tu plaću oslobodim za nove igrače koje sam naumio dovesti. Što se tiče nekakvog skena ekipe, bila je uočena rupa na poziciji stopera, niti jedan stopera mi se nije baš nešto pretjerano sviđao, tako da sam to detektirao kao poziciju na kojoj treba dovesti nove igrače, također pozicija desetke i pozicija lijevog krila, su um, također bile deficit, deficitarne pozicije no isto tako ćete vidjeti da je bilo dosta igrača koji su došli na pozicijama lijevog krila desnog krila i desetke jer kad sam doveo desetku i levo krilo za početnih 11, shvatio sam da zapravo nemam uopće za te tri pozicije iza napadača ovaj zamjene, pa sam morao dovoditi nove igrače da bi popunio zamjenski te pozicije, također mi je trebala i zamjena na poziciji lijevog beka. Idemo sada redom što se tiče tih dolazaka, Mahmud Al-Aswad je sirijac koji će igrati na poziciji desetke, može igrati i desno krilo, dešnjak je u pitanju, no eto on će biti jedan od te e, azijske kvote, iako mislim da imam još takvih igrača, zapravo vidjet ćete kasnije transfere, ali ovaj Sirijac koji je došao za 375 tisuća eura iz Sirije, iz Sirijske, iz Sirijske lige, mislim da se radi o vrlo kvalitetnom igraču i nisam to mogao propustiti za te male novce, Zatim novi stoper Jung Seung Hyun koji je zapravo već bio u Džambuku, pa su ga oni prošle sezone prodali u Suvon, pa sam ga ja sada vratio za dosta više novaca, no vidite i sami da to nije nešto pretjerano velika kvaliteta od stopera, no i takav je najbolji stoper bio u klubu, dobio sam kasnije još jednog stranca, ali najbolji domaći stoper u klubu. Lee Dong Geon je jedan od tih igrača koji su pojačali, to jest više za rotaciju pojačali te tri pozicije iza napadača, a može igrati ove dvije pozicije zadnjih veznih po potrebi, nije baš da se preporuča, ali vidite i sami može pokriti ovaj tih pet pozicija ukupno što je odlična stvar, doveo ga sam za neke manje novce, čini mi se 300.000 eura, tako da za te novce jedna, jedna kvalitetna backup opcija je u pitanju, Otprilike s istim naumom je došao i Eum Ji Sung iz Gvanjua vjerojatno se tako ne čita, ali eto, ja sam to tako pročitao, 1,6 milijuna eura, dosta skup igrač, 22 godine i što se tiče preporuka skauta, dosta talentiran igrač, tako da možda nešto izvučemo od njega u budućnosti. Zavisi koliko ćemo se zadržati ovaj, u džambuku, ali eto on je možda čak, zapravo nije naše najskuplje pojačanje, mislim da je drugo najskuplje pojačanje. Tu je i Li Yu Yong ili Li Ju Yong, lijevi bek, vidite sami nije to nešto pretjerano, zapravo jako loš igrač moram reći, ali trebala mi je presušno ovaj zamjene za poziciju lijevog beka, čak ovaj prvi lijevi bek kojeg imam Park Kyu Hyun je zapravo stoper više koji može igrati na beku, on će biti prvi izbor na beku, ovaj će mu biti zamjena, a što se ostalih igrača tiče tu je i Akira Kanemaru, Japanac, 18 godina, koji je na youth kontraktu, e, jako dobre preporuke skauta je imao e, sad problem je što on nije meni htio odmah doći iako je na youth kontraktu, ali je htio doći na posudbu, pa sam ga doveo na posudbu, vidjet ćemo hoće li se hoće li htjeti ovaj potpisati kasnije za stalno ono što je bitno je to što spomenuo sam još dva puta da je na youth kontraktu e, u Južnoj Koreji postoji pravilo da igrači na youth kontraktu ne mogu, ne mogu igrati za prvi tim, tako da ga ja ja neću imati na raspolaganju za prvi tim, no posudba je u pitanju i nadam se da ću ga kasnije moći otkupiti i potpisati profesionalni ugovor što su on, ono što su skauti rekli radi se o vrlo talentiranom igraču. Lijevo krilo je u pitanju tako da se nadam da ću ga kasnije moći otkupiti i da će biti veliko pojačanje. Sedmo pojačanje u nizu je Takuma Asano. Govorio sam da sam dobio bivšeg igrača Partizana i tu je takuma, As takuma Asano. 2,8 milijuna eura iz Bohuma je došao, naše najskuplje pojačanje ove zime. Lijeva, to jest desna noga, lijevo krilo, može igrati desno, ali ja ga planiram koristiti lijevo. 16 acceleration, 16 pace, 17 agility, jako brz igrač i to je ono što će nam najviše koristiti. A samim svojim dolaskom Takuma Asano je postao i jedan od najboljih igrača Jambuk Hyundai Motorsa. Zatim se prebacujemo na naše zadnje pojačanje ove zime, a to je Škodran Mustafi, rekao sam u uvodu da je došao igrač koji ima sa sobom zlatnu medalju sa svjetskog prvenstva, Škodran Mustafi je bio na svjetskom prvenstvu 2014. kada je s Njemačkom uzeo svjetski naslov i on ovdje dolazi iz Nice gdje je bio na transfer listi, 975.000 eura i on će biti naš prvi stoper, 32 godine čak i nije toliko stari, iako će za nekakvih... Mjeseci pol proslaviti 33. rođendan, no 12 acceleration, 12 pace, čak nije toliko previše izgubio na brzini, 16 heading, 16 aggression, 14 positioning, 14 marking, 15 tackling, tako da radi se o kvalitetnom stoperu, možda najboljem stoperu u Južnokorejskoj ligi, tako da ga je svakako vrijedilo dovesti. Doduše, season preview govori da je Mustafi najbolji desni bek južnokorejske lige, a na poziciju stopara stavlja diaz iz Daegua, Argentinac je u pitanju, te Vaku ili Vasu iz Suvona, to je Kolumbijac. Ja mislim da je Mustafi bolji stoper od njih obojice, no dobro. A što se tiče ostalih naših igrača, imamo Asana na lijevom, bek, na lijevom krilu, Paik Seng Ho koji je osmica, također naš igrač na zadnjem veznom kao isto naš igrač Juninho, Brazilac, jedan od stranaca koji me je dočekao u klubu i u napadu je Li Dong Jun ili Jun kako god kažu najbolji napadač južnokorejske lige. Ako vam najbolji napadač lige ima finishing 9, e, to je nešto za zapitati se jer ja kao najboljeg napadača svog kluba vidim Cho Gue Sunga, 27 godina 14 finishing i on će... Kad bude zdrava, još 7 dana će se oporavljati od ozljede, kad bude zdrav on će biti e, moj prvi napadač. Mogli smo ovdje vidjeti da je u season preview Jambuk Hyundai Motors sa koeficijentom 1.53 prvi favorit za osvajanje Južnokorijerske lige. Moguće je da se to promijenilo nakon svih naših pojačanja. Iako ne znam, e, nisam obraćao pozornost na to. Mijenjali li se ovdje koeficijenti e, kako dovodite i prodajete igrače, pogotovo zato što je Media Prediction meni e, drugo mjesto, ali eto po trenutnom stanju stvari mi smo prvi favoriti za osvajanje e, Južnokorejske lige. Kad smo već kod servisnih informacija treba napomenuti još neke stvari, vratit ćemo se u dio za transfere, ali sada ćemo posjetiti dio za transfere stručnog stožera i naš bivši igrač u Waterside Karoriju, Siphiv Šabalala je postao u 18 assistant manager, pokušat ćemo za njega dobiti nove licence, trenutno je na nacionalnoj C licenci, znači prvoj od 7, tako da on još ima dosta toga zaraditi, pa ako se on i njegovi atributi budu razvijali kako bude dolazio do profesionalne licence, možda ga budemo vodili i u buduće klubove kao svog asistenta, to ću tek vidjeti, što će se ovaj, događati s njime kao eh, ajmo reći članom stručnog stožera. Ono što je problem je što njemu za assistant menadžera treba people management i eh, GPA i GPP. Ajmo to tako skratiti, što je trenutno 6.5.5, tako da možda i nije on baš najbolji izbor za asistent menadžera, no dobro, vidjet ćemo što će biti. Također sam dovodio još neke ljude ovaj, u stručni stožer, tu je Jamar Dixon iz Pacifica, kanadjanin koji onako solidno izgleda, nije sad da je nešto pretjerano bitno njega izdvojiti, ali eto on je jedini koji je došao da je prije toga imao klub, još neki ljudi su došli ovaj da bi pojačali stručni stožer B tima, tako da je trenutno situacija takva da je workload na svim pozicijama, to na svim, ne znam kako bi to nazvao, na svim timovima unutar treninga, na svim grupama unutar treninga, kako god bi to nazvali, Uh, light je uh, workload, što je da, negdje je average, ali to je sve ok, uh, glavno da nije heavy ili very heavy, uh, tako da to nije problem, još uvijek mogu dovoditi neke ljude na poziciju performance analista i head, perfo i head performance analista, recruitment analist scout, uh, sport science, fizio, još ima mjesta za dovoditi nove ljude, oko toga se nisam pretjerano bavio ovaj, u Waterside Karoriju jer kao amaterski klub, bilo, bili smo dosta limitirani uopće s pozicijama a kasnije naravno i s time tko želi doći u klub koji neće dobiti tojest koji mu neće dati plaću za ono što radi isto tako sam se i ja prijavio za kontinentalnu A licencu no to je bilo nešto sad ja ne znam hoću li uspjeti naći taj, tu poruku koju sam dobio u inbox jer dosta je zanimljiva ta poruka još nikad nisam imao tako nešto u inboxu pa ne znam hoću li je moći naći, hoću, e, prvenstveno mi je odbijen zahtjev za kontinentalnu licencu, to jest da mi klub e, financira kontinentalnu licencu, jer su bili, iako ovdje drugačije piše i ovdje piše da bi to moglo ovaj izazvati da ja odem u e, bolji klub, to što imam bolju licencu, ali kada sam krenuo pregovarati o tome da mi ipak daju licencu, bojali su se da ću ja ovaj previše izbivati sa treninga, tako da sam im morao obećati da će u sljedećih, e sad ja ne znam koliko mjesec dana čini mi se, da ću održati ovaj workload na light ili average. E, mislim da je takva stvar bila ili su čak zahtijevali da bude light svugdje. Nisam sad to točno toliko siguran jer negdje sam dobio tu informaciju. Ensure there are no overworked coach or unstaffed areas of training. Znači trebala bi biti stvar da ne smiju biti overworked, što valjda nisu na average, e, i ako to sve prođe kako je ovaj, zamišljeno, kako ja mislim da je dobro sad kada su na average ili, e, light, ja bih trebao, iako to ovdje sada nemam, ne znam gdje sam imao tu informaciju, mjesec dana, mislim da to traje taj, probni rok i ako u tih mjesec dana se ne pojavi ovaj problem sa tim workloadom kod treninga da bi mi nakon toga trebali dopustiti da idem polagati kontinentalnu e, alicencu licencu valjda se to onda odnosi na mjesec dana od ovog datuma to jest do 23.3. i ako do tada sve bude ok tada bih trebao krenuti sa polaganjem kontinentalne licence no ti datumi e, nisam točno siguran da je točno taj datum negdje valjda oko tog datuma, mislim da sam negdje imao tu informaciju, sad se točno, točno ne znam e, je li to to, evo imam tu informaciju ovdje pod e, obećanjima, e, da 25.3. završava to obećanje, ajdemo onda reći da će 25.3. ako sve bude okej, okay, da ću početi sa kontinentalnom alicentom. No je ju United ili Jeju United ili kako god. Naravno to su korejska imena. Ovo sad mi možemo čitati na nekakav, na nekakav engleski način. Je li to ispravno ili ne, ne znam. No ja već snimam dosta dugo tako da će ova utakmica biti jedina utakmica u ovom videu. Otvorit ćemo prvenstvo Južne Koreje. A onda ćemo se kasnije priključiti nastavku. Ovo je mojih idealnih 11, no kao što vidite prvi desni bek Kim Moon Hwan je ozljeđen i neće ga biti 4 do 5 tjedana, znači prvi mjesec možda čak i e, u travnju će prepustiti neke utakmice, inače ovdje je dosta zgusnut raspored, znači igramo prvog, petog pa devetog, znači u trećem mjesecu ćemo odigrati 7 utakmica, u četvrtom ćemo odigrati još 8 utakmica, dosta težak je raspored ovdje, tako da ovaj, treba imati poduplane, to jest na, pozici, na svakoj poziciji treba imati po barem dva igrača. Ja i nisam toliko napravio dobar posao po tom pitanju, ali vidjet ćemo što imamo u rezervnom timu, hoće li se nešto naći za poboljšanja. Znači Kim Moon Hwan neće moći igrati, umjesto njega će na tu poziciju Kim Moon Ho, koji je zapravo primarno stoper, no eto odigrat će i ovdje iako stoper, o njemu sam već pričao kada smo pregledavali ekipu stoper sa 9 jumping i 9 heading, možda bi bilo bolje da ga treneram na poziciju desnog beka, tako da će on ovdje i startati kao desni bek, a na poziciju napadača će biti instaliran tko točno, jer Li Dong Yun bio onaj igrač kojeg su u season preview stavili kao najboljeg napadača lige, mislim da je, Ovdje imamo igrača imena Sung Wu Lee koji ima 11 finishing, ja bih rekao da je on čak bolji napadač od onog kojih su oni stavili, a on je moj drugi napadač. Lee koji možda nije baš idealan poacher, prije je advanced forward, dok bi Dong Yoon bio ovaj zapravo otprilike ista stvar. Tako da će Lee igrati napadača, Dong će ostati kao ovaj desno krilo i još ostaje dilema da li da igra Al Asvad kao desetka e, to je onaj Sirijac kojeg sam doveo da igra no da li da ga odmorim to jest da ga odmorim ili ne e, ovu utakmicu e, tko mu je alternativa alternativa mu je e, Kang Sang Yun Kang Sang Yun ili li Dong Geong 27 godina, mislim da je on igrač kojeg smo kupili Li Dong Geong je došao iz ovog kluba neću mu čitati ime, to je klub koji je ispao u drugu ligu tako da sam ga doveo po diskontnoj cijeni, ali eto Li Dong Geong će igrati u ovaj ovdje, ja sad čak da želim mogao bih, ne zapravo ćemo napraviti ovako, Žuninjo će igrati na poziciji desetke um, to mi nekad i ja asistent predlaže kada mi fale igrači, Žuninjo koji inače deep playmaker play će igrati ovdje a onda će Devlin igrati tamo uh, na poziciji šestice i to u, ovakvoj, uh, u ovakvom rasporedu Devlin kao ball winning midfielder ovaj može biti box to box uh, tako da je to početna postava Kim dong Jun ili Jun je na golu, Kim Won Ho u obrani, kao desni bek stoperi su Škadron, Škodran Mustafi, je li je Škodran, Škodran Mustafi i Jung Seong Hyun, te na lijevom beku Park Kyu Hyun. Dva zadnja vezna Devlin koji je imena Cameron Devlin i Paik Seng Ho. Troja iza napadača Li Dong Jun, Juninho, Takuma Sano te naprijed je Song Wu Li. Vidite i sami da su to dosta zanimljiva imena, da su to ovaj dosta živopisna imena. To jest imena koja sigurno dok izgovaram vam pomalo osmijeh ide po faci. Tako da će biti zanimljivo čitati ta imena ovaj, u sljedećim videima, a kad smo već u takvom raspoloženju možemo pročitati imena uh, igrača na klupi. Tu je golman Noh Ji-hun, koji onako solidan, zapravo loš golman, nećemo se varati, loš je golman u pitanju. Tu je stoper Ko Myung-suk, uh, također, naravno, Korejac, uh, krilni igrač Eom Ji-sung, kojeg sam doveo, to je na igrač od 1,6 milijuna eura, zatim desno krilo, centralni, to jest ofenzivni vezni, Moon Seon Min koji želi otići pa ćemo vidjeti hoćemo li uspjeti ispregovarati i dogovoriti njegov odlazak, zatim stoper zadnji vezni Heung Yong Ho također na klupi, Centralni ofenzivni vezni mladi igrač Kang Sang Jun je u pitanju 20 godina i na kraju još jedan igrač koji može pokriti obje krilne pozicije desetku i zadnjeg veznog Li Dong Geong, to je onaj igrač koji sam govorio da sam ga doveo iz kluba koji je pao u drugu ligu i koji može pokriti dosta pozicija tako da svakako zahvalan igrač. No idemo mi na tu utakmicu i idemo vidjeti kako ćemo se s imenima snaći tijekom utakmice kad oni dodaju se između sebe kad to sve ide dosta brže. Ovaj, mislim da će to biti malo veći problem nego ovako kada su statična imena na ekranu uh, za pročitati ih. No naravno igrat ćemo na Key Highlights jer odužit će se ovo ako budemo, igrati, ako budemo igrali na Extended. Imamo, imamo li prvu loptu pa trebali bi mi biti ovi bijeli tako je. Žuninjo kada ima loptu nećemo imati problema s imenima Roberta igra u obrani, a izvaćemo ih United, mislim da je to uz Incheon koji se isto vjerojatno tako ne čita, to je jedini United u ligi pa ćemo ove zvati United jer stvarno ne znam kako bi se prva riječ čitala, ovdje će Devlin nakon obrambenog skoka doći do lopte, uh, Hune, uh, dogovorit ćemo se da ćemo izgovarati samo ova zadnja imena, tako da je Hune sada naš lijevi bek Izgubio loptu, no hoće neće doći do nje. Hyun uh, ponovo na lopti. Hjun uh, vuče loptu u sredinu pa prebacuje na uh, desnu stranu do Džuna. Uh, Džun je ubacio jako loše i uh, igrači narančastih Uniteda će, na, narančastog Uniteda će krenuti u novi napad. Naravno lopta u prostor za Robertu. Roberta uh, ovo je ili obranjeno ili je bila vratnica no imali smo sreće jer ovakva je jedan na jedan šansa sva je sreća da nije ušla u naš gol. Moramo bolje jer ovo za sada ne izgleda pretjerano, pretjerano dobro. United ponovo kreće u napad, Mustafi je ovo izbacio iz našeg žestnesterca, ho za Asana, Asano kojemu je brzina najveći forte se ovdje našao okruženi igračima, tako da ta njego, njegova najveća kvaliteta nije mogla doći do izražaja, Dong Jun nalija u sredinu neprecizno, pa opet Dong Jun Sada je to išlo na Asana, no nije bilo precizno. Dobra je stvar što vraćamo loptu u naš posjed. Dong Jun za Hoa, pa li. Gol je, no je li offside? Čini mi se da je offside. Po stajanju igrača mi se čini da bi moglo biti. Ovdje čak imamo var, ali mislim da je offside. Tako je. Gol disallowed. Song seung Wu Li je bio strelac tog poništenog pogotka već se ovdje vidjelo, zapravo već je Žuninjo bio u offside -u, li da ni ne pričamo, to je tek ovaj, izraženo bilo, ali eto, Žuninjo je već, ka, već ranije bio u offside -u, ovdje smo pucali u gredu, ovo će biti korner na kraju, činilo mi se da je naš igrač pucao kasnije glavom, no izgleda da nije, nego je to obrana riješila, ho, na prvu vratnicu na Mustafija, nije to Mustafija došao do lopte, pa je novi korner, E, ponovo Paik Seung Ho je e, izvođač kornera, e, sada je to bilo još lošije. E, Dong Jun, e, pa je tu Hyun dobio, to jest je dobio loptu Q Hyun, e, no ovaj tu je bio kraj highlighta, nismo ništa napravili iz ove situacije. Kao da jesmo malo e, stisnuli gas, no da vidimo ovaj korner u sudačkoj nadognadi, Seung Ho će ga izvesti na Mustafija, Mustafi puca, brani vratar Juju Uniteda, Li puca, Gredu pogađa i idemo na poluvremene na poluvreme sa 0-0. Čini mi se da je United bolje otvorio utakmicu, no mi smo kasnije preuzeli kontrolu i mislim da možemo biti nezadovoljni što nismo uh, u vodstvu trenutno. Imamo jednostopostatnu šansu, doduše i United ima jednostopostatnu šansu. Mi smo tri puta pogađali okvir gola, kada kažem okvir mislim na gredu ili vratnicu, a Škodran Mustafi 59. to jest 49. 50. minuta nakon kornera uh, Hoa, Škodran Mustafi druga vratnica, to jest ubačaj na prvu vratnicu, ovaj pogađa drugu vratnicu i taman naš izvođač kornera se odmah nakon toga ozlijedio. E to nas dovodi u jedan drugi problem. E, mislim da ću stvar koju ću napraviti je da će Juninho se spustiti dolje, da će se Juninho prebaciti na deep lane playmakera. Delin će biti box to box, iako mu tu nije, to mu nije primarna rola. A umjesto Paik Seung Hoa će ući, e, će ući da vidimo koga bi stavio asistent. Asistent bi stavio Lee Dong Geonga, to je ona igra što za kojeg sam govorio da može pokriti dosta pozicija. Vratit ćemo ga na attacking midfielder support. U situaciji gdje je ovaj, Žuninjo bio gore, a gdje su dolje bili ball winning midfielderi box to box, onda sam Žuninja stavio na advanced playmaker, no sada kada je Juninho kao deep lane playmaker, mislim da je dovoljno da Dong Geong bude e, samo ofenzivni vezni. I u ovoj 51. minuti mislim da će mi to biti jedina izmjena, neću ništa dodatno mijenjati. Pa ćemo vidjeti u nastavku kako će se situacija razvijati. Ovo će biti naša lopta Heon za Žuninja koji se sada spustio naravno jer je promijenio poziciju i krećemo preko desne strane u novi napad. Dong Jun do Wun Hoa, Juninho, opet Dong Jun pa Mustafi i ponovo Žuninjo, vuho, Ho, to jest von Ho, E, opet Mustafi, dobro je da držimo loptu, Ovaj samo ništa pretjerano rizično ne treba izvesti. Takuma Asano na asistenciju Camerona Devlina, e, ovo će biti pogodak, hoće, nema vara. Takuma Asano u svom debiju, službenom debiju za Jambuk Hyundai Motors postiže pogodak. Kad igrača platite 2,8 milijuna eura, nekako očekujete da će on na ovaj način e, uzvratiti Ovaj na terenu. E, ovaj slobodan udarac Uniteda nije dobro prošao. Pa da vidimo, možemo li mi ukrasti loptu i krenuti u novi napad skoro, no nije se dogodilo. E, neću čitati imena ovih igrača jer ima i dosta problematičnih. E, znam pročitati da je njihovi napadač se zove Roberta, no to je dosta. Što se tiče njihovih igrača, e, ovo ću morati pročitati ju. Ili tako nešto, došao je nekako iz drugog plana, vidjet ćemo ovdje uvukao se iza leđa nečuvan Junid, uh, Junid imena, imena Mostafa, Junid je zabio za United 1-2 trenutno. Možemo reći da nam ovaj gol nije trebao jer smo dobro krenuli u drugi dio, a sada uh, je Jeju ili Jeju United nastavlja sa napadima još jedan onako dosta solidan pokušaj nakon slobodnog udarca i mislim da je vrijeme da mi malo osvježimo ekipu. Evo Ji Sung je igrač koji smo platili 1,6 milijuna eura pa da vidimo što on može, on će ući umjesto Wulija uh, pa će ovaj napadač Li Dong Jun u napad već sam rekao njega, u ligi kažu da je najbolji napadač lige, pa da vidimo to što on može ponuditi. Ji Sung će na desno krijelo, što je njegova primarna pozicija. Također Kang Sang Yoon će umjesto Devlina u igru, ali on će na central midfielder support rolu. E, to će biti druga i treća izmjena za sada. Ne znam je li ovdje pravilo pet izmjena, tri intervala. E, zapravo ovdje je pravilo samo pet izmjena. Ne spominju se intervali, tako da moguće je da se može mijenjati kad god se želi. E, ono što je zanimljivo je da u slučaju ozljede golmana imate dodatnu izmjenu, što je svakako korisno. E, ali mi ćemo još dodati i te zadnje dvije izmjene. Umjesto Asana će ući Moon Seon Min i ući će na mjesto stopera e, Ko Myung Suk umjesto ovaj, a može umjesto Mustafija, nadam se da u zadnjih 5 minuta ove sudačke nadokne nećemo primiti pogodak, no to bi trebale biti naše, naša četvrta i peta izmjena, prolazi vrijeme, završila je utakmica, slavodobitno smo otvorili e, naš pohod na prvenstvo Južne Koreje Jeju United 1 Jambuk Hyundai Motorsport, ili samo sport, Motors, dobro Hyundai Motors 1-2 Vodim klub kojem uopće ne znam ime kako se zove, ali ono što je dobra vijest je da je Šabalala dobio dopuštenje i da će mu klub financirati polaganje nacionalne B licence, tako da ćemo nakon što položi tu licencu vidjeti sigurno i rast ovih atributa, pa ćemo vidjeti kojom će se to ovaj dinamikom mijenjati. Asano je zabio na debiju svaka mu čast, krenulo je južnokorejsko prvenstvo, svaka čast južnokorejskom prvenstvu, a očekuje nas i preskonferencija. Preskonferencija koju smo naravno izrezali i time smo došli i do kraja ovog videa. Naravno nama slijedi dobili smo novog sponzora koji će nam isplatiti 9500 eura godišnje za sljedeći 5 godina odličan novac. Taman za još jednog igrača. Ono što jedino mi je problem trenutno je što su iz uprave od mene tražili da se brinemo financijama i da radim u skladu sa budžetom za plaće. A ja sam trenutno godišnje 2 milijuna u minusu što se budžeta za plaće tiče. To je jedini problem na koji sam trenutno naišao, to jest do sada naišao, sve ostalo ide točno onako kako sam planirao. Mislim da sam napravio odličan prelazni rok, što minus u kasi ili barem u budžetu za plaće i govori. I otvorili smo sezonu pobjedom što je također velika bitna stvar. E sad koji će biti i što ću raditi u sljedećem videu, ostavite mi to da odlučim kako budem igrao jer sada ne znam točno na što se treba fokusirati. Ono što želim reći vidite ovdje Papua Nova Gvineja i Vanuatu u trećem mjesecu to neće biti mogu odmah reći u videu. Zašto? Zato što smo što se tiče reprezentacije napravili ono što nam je bitno u oceani, a to je da smo osvojili oceanijski kup nacija tako da što se reprezentacije tiče, naravno ostaćemo do svjetskog prvenstva jer mislim da ćemo se bez problema kvalificirati na svjetsko prvenstvo, pa će sljedeći video sa reprezentacijom biti kada budemo igrali to svjetsko prvenstvo, bit će jedan specijal sa svim utakmicama sa novim zelandovom svjetskom prvenstvu, ali do tada se ja, ovaj, barem što se tiče kvalifikacija mislim neću pretjerano fokusirati na reprezentaciju, tj. to je što se tiče videa i snimanja tih utakmica, te možete očekivati da će i sljedeći video biti isključivo uh, oko utakmica i događanja unutar Jambuk Hyundai uh, i Motorsa. A kada smo sve to lijepo dogovorili, meni još samo ostaje da se odjavim iz ovog videa. Opet ću vas pozvati, iako to stalno činim prekasno, kada ovaj, vjerojatno većina od vas i niste stalni pratitelji i e, napusti video jer one stalne pratitelje ne treba ovaj napominjati da lajkaju video da se pretplate na kanal i da uključite zvonce za jer vjerojatno su to već napravili dok oni koji to nisu napravili vjerojatno u ovom trenutku videa više i nisu ovaj više ne gledaju ovaj video ali eto ako ima vas svakako udarite taj crveni gumb na kojem piše pretplati se ili subscribe vama ne oduzima ništa meni znači malo dosta malo ali nešto znači tako da udalite subscribe dugme, a mi se ponovo vidimo u sljedećem videu, do tada uživajte i željno iščekujte novi video sa Jambuk Hyundai Motorsom, a naravno uključite zvonce za obavijesti kako bi dobili obavijest kada taj video i objavim. Uživajte i lijep pozdrav!